Prije nego što krenemo dalje i otviramo jednu staru pjesmu, najbolji dokaz da svako voli pjevat, to sam ja jer nemam sluha, a volim pjevat. Pa evo malo maltretiranja, otvirat ćemo Heroj ulice. Thank you.
pomalo bliži kraj. Red je da vam kažem ko obično svira u prvom kazalištu. Sami znate, po struci mesar, bas gitaru je svirao Nino Hrastek. Bubnjeve kao i obično čovjek koji se školuje, svaki dan ide sve više, već šesti razred osnovne škole. Bubnjeve vam je svirao Tiho Birfileš. Otac prvog ženskog djeteta u našoj grupi, Damir Lipošek. Dječak koji svira klavir ovdje pokraj mene. Oteli smo ga iz broda u kojega je htio staviti Michael Jackson. Naš ljubimac klavijature vam je svirao Fedor Bojić. Jedan i neponovljivi čovjek idealnih dimenzija, 90, 60 i 4 cm, gospodin Mladen Bodalec. Dragi prijatelji, gdje bili, puno vam hvala što ste ostali nam vjerna publika. Nas čeka još dugi put. Eto, pomalo ćemo u sve gradove koje još nismo obišli. Rijeka, pa onda Zadar, Šibenik, Split, Dubrovnik, Sinj, Široki Brijeg. Na kraju ćemo se vratiti kući, pa ako Bog da, zamolit ćemo da nam bar dopuste pred katedralom da odsviramo jedan božićni koncert. I neka vam nikada ne bude žao ako ste nas slušali. Nas uvijek možete prepoznati samo po tome jer mi uvijek hodamo uspravno. Puno vam hvala što ste nam bili vjerna publika. Našim dečkima na frontu i svima koji su dali život za našu domovinu i za njihovu djecu. Otprilike kažem ovako nekako. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljestvo Tvoje i budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daje nam danas i otpusti nam duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima u naše. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla, jer niko nema srce ko što ima Hrvatska. Još jedno hvala, lijepo, Radio Velika.